kako su prijeđene maksimalno dopuštene vrijednosti regulirane uredbom o graničnim vrijednostima onečišćujućih tvari u zraku. Župan Danijel Marušić o ovome je izvijestio saborski odbor zaštitu okoliša i resorno ministarstvo, a zatražili su i hitnu pomoć svih nadležnih institucija. Potom je obavješteno ino ministarstvo, budući da zagađivač dolazi iz susjedne države, a riječ je naravno o rafineriji nafte u Bosanskom Brodu. Danas je na to županovo priopćenje žestoko reagirao brodski gradonačelnik Mirko Duspara, ustvrdivši da kao gradonačelnik ne može podnijeti. Županija i u ovakvom trenutku istupa prema medijima gdje jasno i glasno navodi da su podaci o kakvoći zraka i količini sumporovodika prikupljeni tijekom veljače, ožujka, travnja prešli svu maksimalnu dopuštenu vrijednost reguliranu uredbom o graničnim vrijednostima onečišćenja tvari u zraku. Gospodin župan i ekipa iz Brodsko-posavske županije koja je ovu mjernu stanicu prisvojila sebi, postavila i onaj displej u zgradu županije, da se nisu udostojali 3 mjeseca obavijestiti građane grada Slavonskog Broda da se izuzetno trujemo sumporovodikom iz rafinerije Bosanski Brod. Na ove optužbe odmah je odgovorio brodsko-posavski župan Danijel Marušić i rekao kako prema pravilnicima Ministarstvo zaštite okoliša objavljuje te podatke na svojoj web stranici. Svi ovi podaci o onečišćenju zraka su kontinuirano svakodnevno dostupni na internetu. Kad god uđete u stranice Ministarstva zaštite okoliša, odnosno agencije, imate ne samo mjernu postaju ovu u Slavonskom Brodu, nego svi umrežano, tako reći, cijela Hrvatska. Znači svaki građanin, pa tako i gradonačelnik, ako se služi internetom, mogu je naravno ući i vidjeti te podatke. Još prošloga tjedna potpisan je ugovor između Luke Brod i HŽ Carga o transportu nafte iz Bosansko-brodske rafinerije, a bez znanja grada i gradonačelnika, kaže nadalje Mirko Duspara. Gospoda ovo rade zajedno sa Bosanskim Brodom bez znanja gradske uprave, gradonačelnika i ostalih, bez znanja građana grada Slavonskog Broda. Za terminal koji se produžuje, o kojem priča HŽ Cargo, koji se produžuje dole prema Rušici, opet većim dijelom na vlasništvu grada Slavonskog Broda, bez pitanja grada Slavonskog Broda, traže sad našu suglasnost, jer ipak moraju, jer onaj su spor izgubili, traže našu suglasnost, ali vjerojatno će to napraviti bez nas. I ponovo je glavna lokacija za terminal, za teglenice i za naftu iz Bosanskog Broda. Župan Marušić i na ovo je odgovorio, kaže kako su ovaj ugovor potpisali Luka Brod i HŽ Cargo, a ne županija. Kad je riječ o prijamu potpisnika tih ugovora na kojemu je bio i zamjenik gradonačelnika. To primanje je bilo u smislu poticanja gospodarstva u regiji, jer to su jako velika ulaganja u gospodarstvo. Ali isto tako, ja sam rekao, gospodarstvo, razvoj da, ali normalno je da rafinerija mora imati sve potrebne ekološke dozvole. Znači ne razvoj gospodarstva u smislu da oni nemaju dozvole da truju nas. To nikad nisam rekao i nikad tako nešto ne bi rekao. I na kraju krajeva i sve one aktivnosti koji su bili i sastanci sa predstavnicima lokalne uprave iz Bosanskog Broda su išli u tom smjeru da se mora naravno rafinerija imati određene ekološke dozvole. Zbog svega toga gradonačelnik Duspara razmišlja i o poduzimaju konkretnih koraka. Ja mislim da bi stvarno trebalo poduzeti podnijeti kaznenu prijavu protiv odgovornih osoba koje su pustile da se Brođani truju 3 mjeseca, da nam nisu dali informacije. Moram prvo vidjeti s pravnom službom što ja uopće mogu napraviti. Kad je riječ o podizanju tužbi, župan Marušić odgovara. Pravo svakog je da nekog tuži, normalno da se pravo dokazuje na sudu, ja isto to ne mogu komentirati. Ja niti hoću, niti želim bilo kog tužiti. Moje u stvari da radim svoj posao i smatram da sam apsolutno korektno odradio ono što sam ja mogao. I ja više što se tiče tog nemam komentara, jedino želim da ove službe koje smo mi upozorili, ako isto imaju podatke, jer na kraju krajeva na njihovim web stranicama su kontinuirano praćene svakodnevno tih podataka, da oni reagiraju na onom nivoima na koje je to moguće. Uskoro se očekuje očitovanje nadležnih institucija koje su upozorene o novonastaloj situaciji.